srdačno pozdravljamo u današnjoj prigodi svečanog uručenja odlikovanja dobrovoljnim darivateljima krvi u 2020. Ovo je, ako se ne vjerujem, treći put da uručujemo ovakvu svečanost. Ja vam još jednom Bogu želim reći puno hvala. A gdje ću vam reći nastavite, mislim da ste svoje dali, ako nastavite još bolje. I tu će na vašem mjestu ujedno se biti drugi pozdravljati. Hvala vam. A vam želim dobro zdravlje. Gospodin Ivan Osim.